Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo nastaviti malo našu priču o emotivnoj zrelosti i o emotivnoj odgovornosti, odnosno koje bi bile, znači, praktične manifestacije, jel, emotivne zrelosti i emotivne odgovornosti. Nekako želim to rastumačiti čisto da vidimo o čemu je tu stvarno riječ. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Svakako odslušajte reklame do kraja, pretplatite se na moj kanal, pratite obavijesti, pratite šta se događa, a ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. Znači, govorili smo, jel, o emotivnoj zrelosti, emotivnoj odgovornosti i znači, u toj nekoj našoj priči o nesigurnosti. Međutim, kako se manifestira, znači kako izgleda kada mi imamo, znači, u sebi razvijenu tu neku zdravu emotivnu odgovornost. Znači, rekli smo da mi kad smo nesigurni imamo dojam da sve nekako ima veze s nama. Znači, imamo dojam da se sve tiče nas, svaki neki smijeh je možda upućen nama i podsmijeh nama. Svaki šapat je možda trač o nama. Međutim, stvarnost je da to nije tako. Jel? Međutim, mi kada smo nesigurni, mi nemamo hrabrosti to pitati i mi nemamo hrabrosti u biti izaći iz tog stanja dvojbe i tog stanja nesigurnosti. Što s druge strane znači emotivna zrelost i zdrava emotivna odgovornost? To znači prije svega zdravu i dvostranu komunikaciju. Znači, ako je neko uzrujan, znači primjer, vidite da je osoba uzrujana. Vi ako ste emotivno zreli i emotivno odgovorni na pravi način, vi nećete nekako automatski uzeti taj zaključak, donijeti taj zaključak. Znači, osoba koja je uzrujana, mi nekako treba reći da je uzrujana. Ja mogu potaknuti taj razgovor, ja mogu osobi reći, čuj, vidim da nisi baš u najboljoj formi, međutim, nije moje da donosim zaključke o tome kako se osoba osjeća i možda još bitnije, želi li ta osoba to sa mnom podijeliti? Jer pazite, osoba može biti uzrujana, međutim, osoba jednostavno možda ne želi to podijeliti. Zašto? Zato što možda smatra da naš odnos nije dovoljno intiman da bi se to podijelilo, ili je možda želi procesuirati tu poziciju unutar sebe samih, znači nije pitanje bliskosti našeg odnosa, nego je pitanje, znači, same te osobe, kako pristupa, znači, svoje emocije u datom trenutku, i možda isto tako ne smatra da je to, znači, akutno stanje toliko strašno kako možda se nama čini, pa jednostavno ne smatra tu temu dovoljno bitno. Znači, šta time hoću reći? Nedvojbeno je da je osoba možda uzrujana. Nedvojbeno je da ja to vidim. Međutim, moja je dužnost, znači, poštovati tu osobu i poštovati procjenu i želju te osobe podijeliti nešto sa mnom ili ne. I to suštinski gledano, to uopće nije osobno, to uopće nema veze sa mnom. To je slobodna volja te osobe. A ja ako postupam iz dobra, ako postupam iz ljubavi, ja ću poštovati volju te osobe i odluku te osobe, premda možda mi to i neće biti tako drago. Jel? Jer ako se radi, recimo, o osobi koju smatram jako bliskom i vidim da ta osoba sa mnom nešto ne želi podijeliti, nije to meni baš slatko. Međutim, to može biti meni poticaj da razmislim, činim li ja nešto što čini da ta osoba se ne osjeća dovoljno ugodno podijeliti neke stvari sa mnom. Tako da sve to je možda prilika za rast. Kako smo rekli, rast nije bezbolan, međutim vrijedi. Isto tako,
Ako sam emotivno zrela i emotivno odgovorna, moja dužnost je ne očekivati da mi neko čita misli, nego iskomunicirati moj neki osjećaj. Šta ti me hoću reći? Znači, u istoj situaciji, ako sam ja uzrujana, ja ne smijem očekivati da će ljudi to vidjeti i da će ljudi to uvažiti bez da iskomuniciram činjenicu da sam uzrujana. Jer prije svega ljudi možda ne čitaju tako dobro, ljudi me možda ne poznaju tako dobro, ljudi možda nisu tako senzibilni ili možda ne obraćaju pažnju jer imaju nešto drugo na umu ili su opterećeni nekim svojim pitanjima i svojim brigama. Na meni je da iskomuniciram osjećaj koji smatram bitnim u datom trenutku, a kako bi spriječila svaki nesporazum. Ako to ne učinim, a dođe do nesporazuma, u biti moja odgovornost je upravo to što sam izostavila iskomunicirati moj osjećaj ili neko moje raspoloženje. Znači, to je isto dio emotivne odgovornosti. Isto tako, emotivna odgovornost znači ne pretpostavljati tuđa raspoloženja. Treba pitati. Znači, recimo, ne znam, sad dok ovo snimam, pada kiša. Ja mogu pretpostaviti, recimo, dogovorila sam se s prijateljicom ići u kino. Ja mogu pretpostaviti, kiša je, njoj se, neće joj se dati izaći iz kuće. Ali to je moja pretpostavka koja je temeljena na mom iskustvu. Jer realno meni se ne da izlaziti iz kuće. Moja prijateljica možda jedva čeka izaći iz kuće upravo zato što je kiša. Znači, emotivna zrelost i emotivna odgovornost znače da ne pretpostavljam. Jer pretpostavke su rezultat naših iskustava, a ne tuđih. Komuniciramo, pitamo, čekamo odgovor i uvažavamo tuđi odgovor, koji je možda sasvim drukčiji od onoga što smo mislili. Isto tako, po pitanju dijeljenja, ako nam neko kaže da je sve u redu, znači opet se vraćamo na onaj primjer, neko je uzrujan, pa pitamo, jel na neki način navedemo razgovor na to. Ako nama osoba kaže da je sve u redu, naša je dužnost prihvatiti taj odgovor. Jer prihvaćanje tog odgovora implicira da poštujemo odluku te osobe. A to znači da mi uvažavamo emotivnu zrelost te osobe. Isto tako, emotivna zrelost i emotivna odgovornost podrazumijevaju da je u redu ako sam nekog i naljutila nečim. Šta time hoću reći? Ne govorim tu da se neko naljutio zato što je moj postupak bio maliciozan, zato što je moj postupak bio zlonamjeran. Nego tu govorimo o, recimo, nekim situacijama kada prijateljica mi, znači opet, imam dogovor, znači ići ću u kino, međutim, stvarno se ne osjećam dobro i nisam za društvo i kažem, čuj, nemoj se ljutit, meni se stvarno ne ide, ja bi radije ostala doma. Ta osoba se može naljutiti zbog toga. Jer realno šta se dogodilo, znači nisam ispoštovala neki dogovor. Ta osoba može ne prihvatiti, znači, moje obrazloženje i može se naljutiti. Međutim, ako sam ja emotivno zrela i odgovorna osoba, ja neću zbog toga ne postupiti onako kako ja želim. Zato što taj dogovor za kino je možda napravljen prije, kada smo bili u nekom dobrom raspoloženju. Igrom slučaja, možda sam u bolovima, možda stvarno nisam dobro društvo. Koje dobro će biti ako izađem protivno svojoj volji? Tako da, a s druge strane, ta moja prijateljica koja se naljutila, ako je emotivno zrela i odgovorna, će isto tako, jel, malim promišljanjem doći do istog tog zaključka. Da je zapravo možda bolje otkazati neki dogovor ako svi nisu za njega. Iz bilo kog razloga.
Sve je to život. Znači, život je dinamična kategorija. U životu nam se događaju promjene. Međutim, ako mi komuniciramo asertivno i sa uvažavanjem, onda možemo prihvatiti i neke situacije koje možda ne idu onako kako smo inicijalno planirali. Jer nerijetko život nas zna ugodno iznenaditi. Isto tako, kao što mi nekoga možemo naljutiti, isto tako nas može naljutiti druga osoba. Znači, druga osoba može postupiti drukčije od onog kako mi očekujemo, drukčije od onog kako smo mi planirali, drukčije od onog kako mi želimo. I nas to može naljutiti. Ako smo emotivno zrela i emotivno odgovorna osoba, naša dužnost je prvo ne bježati od tog osjećaja ljutnje. Jer pazite, osjećaj ljutnje je samo signal da nešto nam ne odgovara. I isto tako, ako smo prihvatili, kada prihvatimo, znači, realitet osjećaja ljutnje, trebamo ga iskomunicirati. Znači, reći, čuj, malo me ljuti što si tako postupila. Zašto je to bitno? Zato što kada iskomuniciramo taj osjećaj ljutnje, mi dajemo drugoj osobi priliku objasniti svoje postupanje. Možda priliku objasniti zašto, šta je motiviralo ju na takvo postupanje. Možda ćemo na taj način, ne možda, nego gotovo sigurno, ćemo na taj način i bolje razumijeti tu osobu i dobra je šansa da ćemo se prestati ljutiti. Znači, šta time želim reći? Emotivna zrelost i emotivna odgovornost je istovremeno i zauzimanje za sebe, ali i poštovanje i uvažavanje drugih. Ona gradi mostove razumijevanja. Ona nam pomaže komunicirati, taman i kad nam to nije najugodnije. I upravo ta komunikacija, osobito komunikacija koja nam nije najugodnija, zapravo gradi mostove razumijevanja, ona gradi bliskost, jel, između ljudi. Jer pazite, mi kad prebrodimo neke poteškoće sa osobama, tek nas to čini, jel, bliskima. Tako da, a kada smo emotivno zreli, ta komunikacija ide bitno lakše. Ona je puna razumijevanja zato što kreće iz mjesta dobre, kreće iz ljubavi. Tako da postupajte iz mjesta dobra, postupajte iz mjesta ljubavi i ne plašite se. Zato što kada postupamo iz mjesta dobra, život nas ugodno iznenadi. Nemojte zaboraviti, život je kreativniji od nas, tako da imajte vjere. Jel? Hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, slušajte reklame do kraja, ostavite komentar, dopunite, ostavite pitanja, pratite obavijesti, ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!